Ostajemo u Vukovaru gdje je otvoren 7. Međunarodni znanstveno-stručni skup Fizioterapija u sportu, rekreaciji i wellnessu. Cilj ovog interdisciplinarnog skupa je promocija izvrsnosti u znanstvenim i stručnim poljima koja su povezana sa sportom, rekreacijom i wellnessom, a posebno promicanjem i razvojem fizioterapije. Dvodnevni skup je organiziralo Veleučilište Lavoslav Ružička u suradnji s Visokom školom Ivanić Grad pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravstva Republike Hrvatske, Veleposlanstva države Izrael i Hrvatske komore fizioterapeuta. I ovoga je puta međunarodni znanstveno-stručni skup usmjeren prema studentima fizioterapije Vukovarskog veleučilišta Lavoslava Ružičke. Naš studij je iznimno atraktivan iz razloga zato što našim studentima omogućava da kroz kasnije cjeloživotno učenje mogu pokrenuti vlastiti posao, što su mnogi od do sada to i učinili. Neki od njih su sada nazočni na našem 7. Međunarodno znanstveno-stručnom skupu. I naši su stalni suradnici, odnosno naši su vanjski suradnici na našim predmetima. Cilj ovog interdisciplinarnog skupa je promocija izvrsnosti u znanstvenim i stručnim poljima koja se bave ili su povezana sa sportom, rekreacijom i wellnessom, a posebno promicanjem i razvojem fizioterapije, ali i širenjem usmjerenja na proces internacionalizacije. Veleučilište zbog, reći ćemo, svog nekakvog novog usmjerenja, odnosno reći ćemo ne dobre demografske slike, je odlučilo se uključiti u proces internacionalizacije, gdje ćemo naravno privlačiti studente ne samo, dakle, iz Hrvatske regije, nego iz cijele Europe, a upravo ova naša znanstveno-stručna konferencija je jedan od naših, reći ćemo, promotora. Osim znanstveno-stručnog doprinosa, skup je izvrsna prilika za razmjenu iskustava i razvijanje suradnje stručnjaka iz Hrvatske i zemalja u okruženju, poručeno je. Moja tema na današnjem skupu se zove Deep Tech in Healthcare and Biohacking. Dakle, to je tema koja pokriva nekakva nova područja u zdravstvu koja se bavi primjenom novih digitalnih tehnologija u liječenju ljudi. Digitalna tehnologija u liječenju ljudi uz 5G mrežu je svakako budućnost medicine, međutim ne možemo više reći ni da je budućnost, to je nešto što se primjenjuje već danas. A jedna od brojnih predavača je i Maja Kale-Benzor, voditeljica fizioterapeuta izraelskih olimpijaca i bivša olimpijka u trčanju i skakanju u dalj, koja je na skupu održala predavanje na temu unapređenja fizioterapije. Raditi s ozljedama sportaša slično je radu s bilo kojom osobom koja ima ozljedu, a kojoj je cilj vratiti se svojim aktivnostima. No kada su u pitanju vrhunski sportaši, uobičajeno imamo problem s vremenskim rokom, razinom tjeskobe, a sportaš mora biti siguran u vaš rad kako bi se postigao željeni cilj. Grad Vukovar je dao podršku organizaciji međunarodno znanstvenog stručnog skupa. Ono što nas jako veseli da kroz ovaj način ističemo na toj znanstvenoj karti naše veleučilište i na taj način privlačimo nove studente i na taj način povećamo kvalitetu obrazovanja u gradu Vukovaru. U okviru obrazovanja stručnjaka u području fizioterapije Vukovarsko veleučilište je svjesno unapređenja zdravlja i razine tjelesne pripremljenosti stanovništva lokalnih zajednica s posebnim naglaskom na sudionike u rekreaciji i sportu, a imaju u vidu i postojeću mrežu zdravstvenih ustanova te porast broja amaterskih, profesionalnih, sportskih i rekreacijskih klubova. To je dodatan razlog da se u postojeće studijske programe u značajnoj mjeri uključe različiti sadržaji i znanja iz područja fizioterapije i vježbanja.